Žestok odgovor Dodiku iz dijaspore. Kažu, Crni Milorade, kako te nije samo sramota da napadaš? Izjava lidera SNSD-a i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika na skupu na Kozari u vezi omalovažavanja i vrijeđanja dijaspore izazvala je brojne komentare i negodovanje ljudi koji su trbuhom za kruhom otišli u bijeli svijet. Jednu reakciju naslovljenu odgovor Dodiku iz dijaspore prenosimo u cijelosti s portala BN-a. Crni Milorade, kako te samo nije sramota da napadaš i omalovažavaš ljude od čijeg grada u dijaspori preživljavaju najmanje 3 osobe u Republici Srpskoj. Zahvaljujući vrijednim ljudima iz dijaspore, Republika Srpska i opstaje. Čemu ti služe toliki savjetnici? Zar nema više niko pametu to tvojoj prči od stranke da ti kaže da si izgubio kompas i da svojim izjavama navlačiš mržnju na sebe? Zahvaljujući tvojoj politici najveći broj radno sposobnih ljudi je otišao u inostranstvo kako bi prehranili svoje bližnje koji su ostali u okupiranoj Republici Srpskoj. Kažeš, nama je lijepo i ovdje, tu se slažemo. Lijepo je tebi i tvojim bližnjima. Većina vas je nepismenih ili polupismenih zauzela najveće državne funkcije. Vjerujem da vam je lijepo kao što kažeš. Međutim, uvjeren sam da sve ima svoj početak i kraj, pa tako i tvom režimu se uveliko nadzire kraj. To svi vide, ali niko ti ne govori. Niko ne smije da ti kaže. Car je go. Kada bi se spustio sa visine i izašao iz helikoptera, plaćenog našim novcem, i prošetao među običnim narodom, vidio bi da većini nije lijep. Kažeš, dolaze iznajmljenim vozilima. Časnije i poštenije je doći iznajmljenim vozilom, pošteno plaćenim, nego voziti se vozilima kupljenim na račun sirotinje. Daleko od toga da se tvoje izjave mogu shvatiti kao normalne, ali to mi ne zabrinjava jer ti imaš papir koji opravdava tvoje ispade. Ali je zabrinjavajuće to što ima još idiota koji ti aplaudiraju na takve nebuloze. Ovakvim izjavama ti dokazuješ da nisi sposoban da vladaš sobom, a kamoli društvom. Ono što mogu učiniti ljudi iz dijaspore nakon tvoje izjave jeste da se što veće broje odazovu na sljedećim izborima i glasaju protiv tebe i tvog režima. Namjerno kažem protiv jer, nažalost, nema se za koga ni glasati. Sve otrcana lica na političkoj sceni, kao što si ti, s obzirom da sam i lična žrtva tvog režima, jedan od mnogih koji su otišli sa prostora Republike Srpske zbog tvoje antisrpske politike, utoliko mi je i veći motiv da doprinesem tvom padu. Evo, ja ti prvi obećavam da ću prve izbore glasati protiv tvog režima. Najmanje ću animirati još 5 osoba iz dijaspore da urade isto. Vjerujem da će doći dan kad ćeš odgovarati za sve svoje nečasne postupke. Želim ti dobro zdravlje, dug život i doživotnu robiju.